Iz kronika središnje Hrvatske izdvajamo. Nova kuhinja za vrtić u Novskoj. Smještaj za izbjeglice u Gudovcu. Izložba ilustracija Neustrašive žene u Gradskom muzeju Jastrebarsko. Prošlo je gotovo 6 mjeseci otkako je završena nova tržnica u Popovači, a ona još uvijek nije započela s radom. S takvom situacijom nitko nije zadovoljan, a ponajviše oni koji bi je trebali koristiti. Što se čeka s početkom rada nove popovačke tržnice, zanimalo je i gradsku vijećnicu Dijanu Lipovac. Od prošle godine gledamo našu modernu tržnicu kako stoji prazna. Nažalost, ne ispunjava svoj potencijal, niti svoju namjenu. Molim vas informaciju kada se planira stavljanje tržnice u rad, te na koji način planirate animirati OPG-ovce da zakupe prostore i građane da posjećuju tu tržnicu kako bi stvorili naviku kupovanja. Gradonačelnik Mišković rekao je da iako je tržnica bila gotova krajem rujna prošle godine, da je tek krajem godine za nju dobivena uporabna dozvola. U idućih godinu dana učiniti sve da ta tržnica bude u funkciji, to jest svi OPG iz područja grada Popovače će imati godinu dana simboličnu naknadu svih prostora, to je 1 kuna. Mišković je dodao kako komunalni servisi Popovača koji su na upravljanje dobili zgradu tržnice, ovih dana trebaju objaviti natječaj. Kako bi se dali u zakup svi štandovi za kojih ima dosta upita, a isto tako i zatvoreni i natkriveni prostori koji će služiti budućoj tržnici. Mišković je rekao kako su se gradu za prostor na tržnici obratili iz županijskog projekta Pun Ceker, koji promovira kupovinu lokalnih proizvoda, što bi svakako bio novitet u Popovači. Gdje smo mi rekli da će se taj prostor moći koristiti također za taj simbolični dio, budući da smatramo da je to također poticaj razvoju domaće poljoprivrede, jer u tom dućanu se prodaju i proizvodi i naših OPG-a i sa šireg područja Sisačko-moslavačke županije. Dok se čeka natječaj za zakup površina na tržnici, komunalni servisi trebaju zaposliti voditelja tržnice, osobu koja će se brinuti o čistoći na njoj, te osobu koja će se brinuti o tehničkoj sigurnosti tržnice. U svakom slučaju, s prvim danima proljeća, nova tržnica u Popovači trebala bi početi s radom, zaključio je gradonačelnik Popovače. Agencija lokalne demokracije Sisak poziva sve zainteresirane volontere da se prijave na 4 volonterske pozicije otvorene u okviru europskog projekta koji se provodi u općini Lekenik pod nazivom Putujuća knjiga Bijelog Lopoča. Projekt se provodi do 16. rujna 2023. kako bi se povećala socijalna uključenost pripadnika ranjivih skupina kroz razvoj čitalačke pismenosti. Projektom će se nabaviti bibliokombi koji će osim knjiga u mjesta na području općine Lekenik, gdje je stanovništvo neravnomjerno naseljeno i time je dodatno socijalno isključeno, dovoditi različite kulturne, umjetničke i edukativne aktivnosti. Rok za prijavu je 20. ožujka. Podsjetimo, projekt sufinanciraju Europska unija iz Europskog socijalnog fonda te Ministarstvo kulture i medija. Novljanski dječji vrtić napokon je dobio novu kuhinju. Naime, od kraja kolovoza prošle godine u kuhinji dječjeg vrtića Radost Novska obavljali su se radovi na njenoj rekonstrukciji. Nakon gotovo 5 mjeseci radovi su završeni, te novo uređena kuhinja sada svečano i otvorena. Čast da otvore novu kuhinju pripala je upravo mališanima vrtića. Radovi su bili opsežni. Obuhvaćeni su dakle i odvodnja, i vodovod, i kanalizacija, i plin, i struja, što mi je jako važno, a i napad, dakle ventilacijski sustav koji je bio pogubeljan za naše kuharice u staroj kuhinji. U sklopu projekta je nabavljena naravno nova oprema. Adaptiranu kuhinju obišli su Željka Josić, državna tajnica Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, te gradonačelnik Novske Marin Piletić. Naše vrijedne tete kuharice moraju isto tako imati i kvalitetan prostor za rad i za pripremu svakog obroka.
Naravno da ti prostori moraju biti sigurni, ne samo u onom smislu HACCP-a i pripreme hrane, već i u smislu cijele infrastrukture. U posljednje 4 godine broj djece u našem vrtiću se gotovo udvostručio. Od jednog ovog objekta danas se dostavlja hrana u 3 objekta na području grada Novske, a vjerujem uskoro i 4. na području našeg naselja Rajić. Adaptacija vrtićke kuhinje u Novskoj ukupno je koštala malo više od 1.500.000 kuna. Središnji državni ured za demografiju i mlade investiciju je pomogao s 500.000 kuna. Naravno da će Središnji državni ured za demografiju i mlade nastaviti ulagati u rani predškolski odgoj i obrazovanje, bilo kroz adaptacije, bilo kroz izgradnju vrtića, nadogradnju kuhinja, elemenata za kuhinje, ali isto tako i kako bi se održala ta djelatnost, tako i mi odvajamo 500 kuna po djetetu za općine od 1. do 4. kategorije, kako bi upravo tu djelatnost održali na onim prostorima koje ne mogu isfinancirati same općine, a roditeljima je to itekako bitno. Rekonstrukciju kuhinje sa 70.000 kuna pomoglo je i Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije kroz program poticanja prekogranične suradnje. Recimo kako je Središnji državni ured prošle godine s gotovo 4.100.000 kuna sufinancirao poboljšanje materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima diljem Sisačko-moslavačke županije. A renovirana kuhinja puno će značiti za novljanski vrtić. Za razliku od prošle kuhinje, ova kuhinja se ne može mjeriti ni po kapacitetu, ni po opremljenosti. Znači, puno je lakše, puno će biti brže, funkcionalnija je, sve, uglavnom, puno, puno bolje nego što je bilo. Dječji vrtić u Novskoj tako će sada imati još bolje uvjete za svakodnevno spravljanje obroka za sve svoje korisnike. Projekt Vrtić pomiri obitelji, čija je provedba počela u Sisku, financiran je iz Europskog socijalnog fonda unutar operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Istaknuto je na početnoj konferenciji projekta. Bespovratan zapravo iznos projekta je 3.568.187 kuna i 36 lipa. Bespovratna sredstva zapravo su osigurana iz državnog proračuna Republike Hrvatske u iznosu od 15% i iz Europske unije u iznosu 85%, što znači da za nas kao krajnje korisnike je on sufinanciran u iznosu od 100%. Provedba programa trajat će 20 mjeseci do 3. listopada 2023. Ono što je cilj zapravo glavni ovog projekta je bio osigurati produljeno radno vrijeme oba gradska vrtića, implementacija dodatnih programa i provedba različitih edukacija kako bi se zapravo podigla kvaliteta rada predškolskih ustanova grada Siska. Vrtići će kroz projekt osigurati produljeno radno vrijeme, ali i zapošljavanje 28 novih djelatnika, 16. vrtiću Sisak Stari i 12. vrtiću Sisak Novi. U sklopu ovog programa važno je reći da ćemo obogatiti svoj odgojno-obrazovni rad i uvođenjem novih programa. U našem vrtiću to su programi likovnosti i sportski program, ali i senzorna integracija. S obzirom da će oba vrtića dobiti senzorne sobe, a za to smo osigurali i visoko obrazovani stručni kadar za rad sa djecom s teškoćama u razvoju, kojih je sve više i bit će iznimna pomoć za rad u našim vrtićima. Mislim da je podatak da je čak 74 roditelja iskazalo interes za rad vrtića do 20 sati. Još jedan dokaz da je ovaj projekt koji je u potpunosti izašao iz rada ravnateljice Kramarić i ravnateljice Kokanović pun pogodak. Mislim da imamo više benefita od ovog projekta. Prije svega ono što su one naglasile, a to je ravnoteža obiteljskog i profesionalnog života, što će svi očevi i sve majke koje su do sada brinule gdje će biti njihovi mališani za vrijeme njihovog smjenskog rada, više neće imati tu brigu. Uz nove programe posebno veseli senzorni program. Sisački vrtići su poznati po inkluziji i nastavljamo i sa ovim projektom dignuti predškolski odgoj u gradu Sisku na višu razinu. I naravno ono što ne treba zanemariti, 28 novih djelatnika, novih osoba koje uključujemo u sustav. Najvažnije je kroz ovaj projekt uskladiti obiteljsko i poslovno funkcioniranje obitelji,
ali i približiti se brojci od 95% djece uključene u predškolski program, što je i cilj Europske komisije. Drugu godinu za redom grad Kutina će svojim umirovljenicima s mirovinom do 2000 kuna isplatiti takozvane uskrsnice, koje će dobiti i korisnici osobne invalidnine. Tim povodom grad Kutina ovih je dana uputio javni poziv navedenim kategorijama stanovništva o ostvarivanju prava na tu jednokratnu novčanu potporu. Javni poziv traje od jučer, dakle od 7. ožujka do 1. travnja, kada ćemo prikupljati te zahtjeve da bi onda u narednih 15 dana napravio njihovu obradu i isplate svih tih zahtjeva. Iz Kutinske gradske uprave poručili su da oni koji su već bili korisnici gradskih božićnica ili uskrsnica ne trebaju ponovno podnositi zahtjev za njihovu isplatu jer se već nalaze u evidenciji grada. Nego samo oni koje nemamo u sustavu. Ove koje imamo u sustavu, njima ćemo napraviti takve isplate. Dakle, kao i do sada. Jednokratna novčana pomoć povodom Uskrsa za umirovljenike iznosi 300 ili 400 kuna. Jednokratni iznosi, dakle, iznose za mirovine od do 1000 kuna je 400 kuna, a od 1000 kuna do 2000 kuna pomoć iznosi 300 kuna. Korisnici osobne invalidnine dobit će pomoć u iznosu od 300 kuna. Na kraju recimo kako je grad Kutina u ovogodišnjem proračunu za isplatu jednokratnih pomoći umirovljenicima i korisnicima osobne invalidnine, a koje se dodjeljuju povodom Uskrsa i Božića, osigurao 750 tisuća kuna. Aktualni sat već 6. sjednice Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije počeo je pitanjem vezanim uz obnovu nakon potresa upućenim sisačko-moslavačkom županu Ivanu Celjaku. Koliko projekata je prijavljeno na Fond solidarnosti obzirom na rokove i uvjete koje propisuje Europska unija? Koliko su službenici županijske uprave opterećeni dodatnim poslovima vezanim uz prijavu projekata i samu obnovu i kakva će biti dinamika izvođenja radova, jer tu su različite vrste radova i na području zdravstva, obrazovanja, kulture i cestovne infrastrukture. Javnost je već upoznata kako je za financiranje iz Fonda solidarnosti prijavljeno 68 projekata na području Sisačko-moslavačke županije u vrijednosti većoj od 698 milijuna kuna, odgovorio je župan Celjak. Od tih 68 projekata, 52 projekta se odnosi na građevinski sektor, 40 projekata se odnosi na obnovu ili izgradnju zgrada i 12 projekata se odnosi na obnovu cesta. Što se tiče projekata na području grada Siska, Sisačko-moslavačka županija je osnivač zdravstvenih ustanova na području grada Siska, osnivač srednjih škola na području grada Siska. Ovdje u gradu Sisku je sjedište Sisačko-moslavačke županije, tako da smo na Fond solidarnosti prijavili našu matičnu zgradu u Radićevoj 36, prijavili smo isto tako zgradu koju trenutno koristimo u ulici Ivana Kukuljevića Sakcinskog 26. Što se tiče objekata koji su u nadležnosti Sisačke bolnice, prijavili smo 4 objekta na području grada Siska, govorim u krugu bolnice plus Jodno. Isto tako prijavili smo zgradu Doma zdravlja Sisak, gdje se nalazi i Zavod za javno zdravstvo. U tijeku je, dodao župan, natječaj za izvođenje radova na završetku nove zgrade Zavoda za javno zdravstvo. Isto tako smo prijavili u Lađarskoj ulici objekt strukovne škole, dakle matični objekt strukovne škole, prijavili smo radionicu, to je dakle ona zgrada, Sišćani znaju, koja se nalazi na ulazu u Šumicu. Isto tako smo prijavili vojarnu u Lađarskoj ulici, prijavili smo zgradu Hrvatske gospodarske komore u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom. Isto tako smo prijavili zgradu u Rimskoj 19, prijavili smo i glazbenu školu, prijavili smo naravno i gimnaziju. Svima nam je poznato da ćemo izgraditi novi objekt Ekonomske škole Sisak, odnosno to će prvi puta u povijesti učenici Ekonomske škole Sisak pohađati nastavu u svom objektu. Taj proces za koji je gotov glavni projekt vodi Svjetska banka, rekao je župan Celjak i dodao kako se očekuje skoro raspisivanje javne nabave za izvođenje radova. Dakle, što se tiče Sisačko-moslavačke županije, mi smo prijavili sve objekte koje smo namjeravali prijaviti, a koji su nadležnosti Sisačko-moslavačke županije, a isto tako i neke objekte kao što recimo zgrada Hrvatske gospodarske komore u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom, gdje smo im pomogli da prijave zgradu na vrijeme na Fond solidarnosti.
Na dnevnom redu sjednice bilo je izvješće o radu župana u drugoj polovini 2021. Izvješće o stanju sigurnosti i rezultatima rada Policijske uprave Sisačko-moslavačke u prošloj godini, te među ostalim prijedlozi odluka o kriterijima, mjerilima i načinu financiranja decentraliziranih funkcija u dijelu ustanova kojima je županija osnivač. Osam državljana Ukrajine već je našlo privremeni smještaj na području grada, poručuju iz grada Bjelovara. Obzirom na to da se očekuje dolazak više izbjeglica, grad je osigurao smještene kapacitete na nekoliko lokacija, poput ovog u prigradskom naselju Gudovac. Mi sad u ovom trenutku stavljamo u privatne smještaje, si to možemo priuštiti, da ljudi ipak dobiju, rekao bih, onako više nego primjeren smještaj. U svakom slučaju i ovaj prvi val i ovaj drugi, ove obitelji koje dolaze, stavit ćemo ih u privatni smještaj iz razloga što već imaju na neki način osiguran smještaj ili kod prijatelja ili kod drugih ljudi na području grada Bjelovara, i grad tu samo čini jednu, rekao bih, onako jednu prijelaznu točku dok se ne sredi smještaj koji su si dogovorili. Ukupno je raspoloživo 120 mjesta na nekoliko lokacija, dodao je gradonačelnik Hrebak. Istražujemo potencijalno dodatne lokacije, dakle ne znamo što nas može očekivati, ali u svakom slučaju sad se vidljivo da smo jedan od najspremnijih gradova po tom pitanju, i evo, kreveti su u Gudovcu smješni. Sa pučkom kuhinjom smo izorganizirali i obroke. U ovom trenutku 60 obroka možemo bez ikakvih problema odmah krenuti kuhati, a imamo nekakvu mogućnost i proširenja dodatnih 80. Imamo isto tako i sa našim Franjevcima jednu dobru suradnju gdje i oni mogu dodatnih 10 kreveta plus dodatne obroke isto tako osigurati. Tako da u biti ništa nas ne može učiniti nespremnima. Mi imamo sve posloženo onako kako što smo i planirali. Sve je spremno. Nažalost, nije da nas to baš čini nešto sretnim, ali barem smo, rekao bih, savjest nam je čista jer želimo stvarno pomoći ljudima i možda više nego što ovoga bi trebali, ali smatramo to naša građanska dužnost i grad Bjelovar će dati opet svoj veliki obol upravo u sklopu cjelokupne ove eskalacije sukoba. Poručio je gradonačelnik Hrebak i kako su osim na području grada Bjelovara osigurani i smješteni kapaciteti u odmaralištu u Novom Vinodolskom. U sklopu programa zaštite od poplave planiran je niz radova na Grubišno-Poljskom području. Tako je u planu zacjevljenje županijske ceste u Ivanovu Selu, te čišćenje i uklanjanje propusta na potoku Čovarnici od Orlovca do Velikih Zdenaca. U programu održavanja naći će se i most u Gornjoj Rašenici, a jedan od značajnijih radova na području Grubišnog polja bit će uređenje vodotoka Luke, gdje se provodi sječa stabala i šiblja i profiliranje korita vodotoka, kako bi se osigurao bolji protok vode. Kao i proteklih godina, tako će se i ove brojne obitelji moći javiti na natječaj općine Veliki Grđevac vezano s pomoću u stambenom zbrinjavanju. Na raspolaganju je nekoliko mjera, poput onih za kupnju ili gradnju stambenog objekta, te za rekonstrukciju postojećeg stambenog prostora. Jedna dobra mjera gdje čak me iznenadilo da sve više mladih je zainteresirano da tu nešto radi svoje, da kupi neki stan, da nema baš puno stanova na raspolaganju. Čak evo i to je jedna od ideja da kroz nekakvu buduću priču pokušamo još izgraditi jednu stambenu zgradu. Znači, što mene to zapravo, imamo tu evo baš u ovom dijelu centra oko same općine, imamo 5 zgrada i svi stanovi su popunjeni. Recimo i to da je u 2021. godini 7 mladih obitelji iskoristilo mogućnost dobivanja 15.000 kuna za kupnju ili gradnju stambenog objekta i do 10.000 kuna za rekonstrukciju postojećeg stambenog prostora. Želja nam je izmaknuti teretni promet iz centra grada, poručuju čelnici grada Bjelovara. Razloga za taj projekt ima na pretek. Naime, zbog nedostatka obilaznice i brzih cesta,
Najveći dio teretnog prometa slijeva se upravo u samo središte grada. Mi sada nemamo možda još sagrađen taj prsten oko grada Bjelovara, iako ga imamo u dobrom dijelu napravljenoga, ali nikad neće biti idealno. Dakle, nikad nećete doći u situaciju da baš bude idealno i da se to tako posloži. Zato nekada treba biti hrabar i napraviti neke korake za dobrobit građana. Dobrobit građana, ja osobno smatram, da se izmakne teretni promet iz centra grada, odnosno ovaj dio oko Trga Jugena Kvaternika gdje se nalazi gradska uprava, oko središnjeg parka, kod tržnice, kod suda, kod gimnazije. Dakle, to su neka ta strateška mjesta koji čine staru povijesnu jezgru centra grada Bjelovara i osobno smatram da ovdje mjesta za teretni promet nema. Iako želja postoji, potrebno je puno truda i međusobnih dogovora kako bi se projekti realizirao. To ovisi i o dostavi. Stupili smo u kontakt sa svim tvrtkama koje dakle imaju ikakve povezanosti i veze sa prijevozom u gradu Bjelovaru od dostave do teretnog prijevoza. Jedno je tranzitni je vrlo lako riješiti, ali upravo ovaj međugradski gradski prijevoz što se tiče dostave robe, tu razgovaramo dakle sa predstavnicima tvrtki, razumijemo i njihove potrebe, razumiju oni i nas i vjerujem da ćemo doći do kompromisa. Napreduje i projekt brze ceste prema Bjelovaru, dodao je zamjenik Brajdić. Znamo da se ona dugo obećavala, otvoren Farkaševac i to ću ponovno spomenuti, dakle ta manja mjesta, pošto sad već i razgovaramo o tome, kao što su Gudovac, Rajić, Prgomelje, možda nikad ne bi dobili novu obnovljenu cestu da se nije Farkaševac otvorio, upravo zahvaljujući dobrim odnosima grada Bjelovara i Hrvatskih cesta. Gradi se cesta prema Bjelovaru, posljednjih 12 km ona će biti dvotračna, upravo ista takva kao što je u Istri Istarski Ipsilon, Matulji, Kanfanar, Pula, 64 km dvotračne brze ceste. Ako je dobra za Istru, koja dnevno ima turista, koliko mi imamo stanovnika, bit će ona dobra i za Bjelovar. Potrebno je i sagraditi nastavak istočne obilaznice. Ni ta priča nije jednostavna, poručuje Brajdić, ponajprije zbog niza problema s imovinsko-pravnim odnosima. Muče li financije Bjelovarsko-bilogorsku županiju? Oporba, odnosno bivša vlast, tvrdi kako nekih specijalnih dugova nisu ostavili. Mi smo tražili, obzirom na te tvrdnje, jednu stvar, a to je da nam se da stanje žiro računa proračuna. To nismo dobili do dan danas. Oni su u međuvremenu smanjili, kada govorimo o tome, sva izdatke za manjine, za dom, za udruge iz Domovinskog rata, za, ja bih rekao, sve kojima se može smanjiti. Međutim, kada govorimo o situaciji, sada je objavljen, dakle, izvršenje proračuna za prošlu godinu i tamo lijepo piše da je na proračunu županije na 31.12. bilo zapravo 32 milijuna kuna, a vista na računu. Ako smo po čemu prvi, onda smo to po porastu i broja djelatnika u županiji i po, naravno, iznosima koji godišnje, dakle, kao što sam rekao, kroz ove 4 godine će biti skoro 15 milijuna kuna. To je samo jedna stvar, a to je zapravo činjenica da oni time žele prikriti svoj nerad, neznanje. Oporbene vijećnike je zanimalo i koje su reference novih pročelnika, te je li istina da se povećavaju plaće zaposlenih u županiji. Županija koja je jedina u Hrvatskoj povećala fond za plaće, a nemamo novaca. Tako govorite da da je županija u problemu, a povećanje plaća ide. Mene zanima kako, zašto i zbog čega. Što se tiče masa plaća u 2022. godini, ona iznosi 15,75% prihoda poslovanja. Unatoč novim zapošljavanjima, mi smo i dalje u zakonskim okvirima. Vijećnike je zanimalo i zašto je s dnevnog reda skinuta točka koja je mogla negativno utjecati na daljnje subvencioniranje zdravstvenih djelatnika. Čitam obrazloženje koje nam je dano, u materijale koje sam uredno došli, potpisano po županu. Ja sam bio iskreno frapiran činjenicom da bi HSLS i DHSS ovo stavili na dnevni red. I meni je drago da je skinuto. Jer u obrazloženju piše i ovako, a to valjda pokazuje stav vladajućih, a to znači zapravo da se, kako je ovdje lijepo naznačeno, da i ono što je potrebno je ostalo, a ono što je nepotrebno je izbačeno iz pravilnika. A nepotrebno su medicinske sestre, medicinski tehničari. Mi smo kao vijećnici ove županijske skupštine apsolutno obezvrijeđeni s vaše strane. Mi saznajemo dnevni red sa službenih stranica gradova, jednako kao i sa raznih portala, najčešće tih vaših koje plaćate, ali da li zaista mislite da je u redu da
sam da me ne možete očito ni pogledati, da vijećnici saznaju koji će biti dnevni red županijske skupštine sa stranica gradova. Treba dodati i kako su vijećnici Zlatko Barila i Bojana Hribljan upozorili na neučestalost sazivanja sastanaka raznih županijskih tijela, poput Odbora za umirovljenike i Odbora za turizam. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu potpora manifestacijama značajnim za turističku ponudu Zagrebačke županije u 2022. godini, koji je vrijedan 1 000 000 kuna. Pravo na potporu za manifestacije mogu ostvariti javne ustanove, gradovi i općine, turističke zajednice i udruženja obrtnika koje su registrirane na području Zagrebačke županije i koje organiziraju manifestaciju na njezinom području. Podnositelj zahtjeva može prijaviti i ostvariti potpore za najviše 2 manifestacije. Sredstva iz natječaja mogu biti namijenjena za sufinanciranje niza stvari i opreme vezane za događaj. Maksimalan iznos potpore za pojedinu manifestaciju iznosi 100.000 kuna po pojedinom korisniku. Natječaj je otvoren do 1. travnja, a više informacija možete pronaći na web stranici Zagrebačke županije. Sjednica Gradskog vijeća grada Jastrebarskog održana na Dan žena, osim što je bila bogata cvijećem, obilovala i pitanjima za gradonačelnika Zvonimira Novosela. Prisegu je dalo i 2 novih članova, Milan Frhonja i Lidija Šerić, koja nije čekala kako bi iskoristila pravo postavljanja pitanja na aktualcu. Planirali grad Jastrebarsko uvesti moderne sustave plaćanja koji ne bi stvarali troškove uplatitelju, dakle bez naknade? Ako da, kada takvu uslugu možemo očekivati? Mogu reći da i do sada grad Jastrebarsko je imao ugovoreno s poslovnom bankom mogućnost plaćanja prije svega za umirovljenike bez naknade u jednoj od poslovnih banaka na području grada. A ovo što ste pitali, moj odgovor je potvrdan. Gradonačelniku je upućeno pitanje o dugo očekivanoj i prijeko potrebnoj osnovnoj školi. Moje pitanje odnosi se na izgradnju nove osnovne škole na Sajmištu. Ako dobro brojem, ja mislim da ovo je jedno 9. godina od kako se intenzivno radi na tom projektu. Predložio sam da sve ove, rekao bih, rasprave i političku dimenziju te teme stavimo po strani i da ako zaista to želimo i ako zaista to županija želi, da onda krenemo u rješavanje tog pitanja onako kako to treba, a to je sa jedinim ciljem da ta škola zaista koja je potrebna bude i izgrađena. Vijećnik Gomerac postavio je pitanje o mogućim promjenama u modelu naplate usluga dječjih vrtića roditeljima čija djeca većinu mjeseca nisu pohađala vrtićke programe zbog bolesti. Konkretno odnosi se na odluku koja je objavljena na službenim stranicama dječjeg vrtića Radost, članak 9 stavka 3. Znači da cijena vrtića ide u pola ukoliko dijete izostaje 30 uzastopnih dana iz vrtića. Naime, roditeljima mislim da to dosta teško i pada, zato što, budimo realni, ako neko dijete izostane nekih 21 dan ili tako nešto, 3 tjedna, roditelji će rađe to dijete ostaviti doma nego pustiti ga u vrtić, jer dobit će pola cijene vrtića, a i onako su već na plaći podosta izgubili. Ja bih volio da vrtić bude besplatan. Međutim, to je nemoguće, naprosto nemoguće. I zato ovo vaše pitanje ću shvatiti kao inicijativu i prijedlog da pokušamo vidjeti zajedno s ravnateljicom vrtića, ali trezveno, ne navijački, da vidimo da li je moguće još na neki način pravednije uspostaviti tu cijenu. Raspravljalo se i o dotrajaloj prometnoj infrastrukturi. Tiče se prometnice Prilipje Vranodol. Vjerujem da ste upoznati vi svi ovdje nazočni u kakvom je stanju ta navedena prometnica, pa me konkretno zanima da li se planira sanacija iste. Evo zaista, znači tek sam neki dan dobio te troškovnike, mi to moramo malo sad pregledati, jer i onako tamo negdje od travnja očekuje se taj investicijski ciklus, znači gdje će se otvoriti javni natječaj za sanacije dionica koje ćemo odlučiti da budu prioritetne. Jedna od njih, ja se nadam da će biti i ovaj. Povijest ljudske civilizacije ispunjena je pričama o značajnim kraljevima, velikim ratnicima, istraživačima, znanstvenicima i umjetnicima, dok se o ženama nije pisalo, posebice u ranijoj povijesti. One kao da su živjele nevidljivo, obavljajući svoje društveno nametnute primarne funkcije supruga i majki.
čime je potisnut njihov izniman doprinos u znanosti, umjetnosti, književnosti, medicini, politici, sportu i mnogim drugim područjima života. No snagu Hrvatica koje su se usprkos svim nedaćama izborile za svoje mjesto pod suncem prikazuje izložba ilustracija Neustrašive žene postavljena u Gradskom muzeju Jastrebarsko. Može se razgledati 100 radova, 23 hrvatske ilustratorice. Oni prikazuju naše zaslužne, vrijedne i često nedovoljno spominjane žene koje su dakle svojim djelovanjem u politici, umjetnosti, u književnosti, u znanosti i u drugim područjima djelovanja zadužile dakle naš narod. Putujuća grupna izložba Neustrašive žene temelji se na knjigama priče o neustrašivim hrvatskim ženama autorice Tatjane Barat i knjizi Ikone Neustrašive žene koje su promijenile Hrvatsku autorice Rozi Kugli. Riječ je o istovremeno likovnoj i književnoj priči s naglaskom na edukativni karakter cjelokupnog projekta. Ako gledamo iz likovnog aspekta, što zapravo kad razgledate po galerijskim zidovima, možete na 23 likovne rukopise naići. Ilustracija je vrlo zapravo sve prisutna umjetnost, jer možete naći od reklame do novina pa do reklamnih panoa po cijelom gradu, čak i ja bih rekla i street arta. Ali kad je ovako vidite u galerijskom prostoru i kada razjedinite ta 23 rukopisa, možete vidjeti koji je najbolji način kako ikonografski prikazati recimo neke žene kojih sad recimo nema, koje su zapravo nama možda samo ikone u glavi poput Jelene Slavne ili poput nekih žena iz prošlosti. Izložbu je posjetila i zamjenica gradonačelnika Jastrebarskog koja je izrekla poruku podrške svim djevojčicama koje bi u životu htjela izgraditi karijere u profesijama koje smatramo tipično muškima. Mislim da to što smo žene nismo manje vrijedne, da pače, mi jako puno toga možemo, možda nismo ni svjesne koliko možemo, ako hoćemo, i poručujem svakoj ženi da se usudi ostvariti one svoje snove, a mi ćemo sigurno svi biti na njihovoj strani, pomoći im, jer zaista može se, sve se može kad se hoće. Izložbu o ženama koje ruše predrasude možete pogledati do 29. ožujka. Simboličnim rezanjem crvene vrpce javnosti je predstavljena prva od planiranih 12 solarnih elektrana u Ivanić-Gradu. Postavljena je na krovu tamošnje visoke škole. Snaga same elektrane je 17 kW, ukupno je vrijednost investicije bila nešto preko 240.000 kuna. Od toga je oko 150.000 kuna izdvojio grad, a oko 90.000 kuna smo dobili iz fonda. Mogu reći da ova elektrana bi trebala poprilično dovesti do ušteda u samom objektu. Ona može isporučivati struju u mrežu, ali za nas je prvenstveno važno da u najvećoj mjeri pokaže se uštede na ovom dotičnom objektu. O konkretnim uštedama moći će se govoriti nakon što prođe testna faza, a krajnji je cilj u roku od 2 godine 12 gradskih objekata učiniti energetski samoodrživima, barem što se električne energije tiče. Oko 1700 jedinica lokalne samouprave u EU natjecalo se za certifikat European Energy Award, koji su zaslužili samo oni gradovi i općine koji su uspjeli dokazati uspješnu provedbu održivih klimatskih i energetskih politika. Grad Ivanić-Grad uspio je u svom naumu, te ravnatelj Regionalne energetske agencije Sjeverozapadne Hrvatske gradonačelniku Ivanić-Grada uručio ovaj prestižni certifikat. I mogu iskreno čestitati gradonačelniku i njegovom timu na projektima koje provode i koji su davnih dana, ne danas, nego već prije godina i godina, pozicionirali Ivanić-Grad na europsku kartu pionira energetske tranzicije i oni gradova koje koliko god ponekad bilo u Briselu teško izgovoriti Ivanić, se prepoznaje u Briselu, citira rado, pokazuju slike iz Ivanića. Nakon uspješne provedbe ovog projekta i dalje nastavljamo razvijati i provoditi svoju klimatsku i energetsku strategiju korištenjem EEA standarda i kriterija kako bismo postigli energetske uštede i smanjenje troškova, rekao je zamjenik župana Zagrebačke županije i dodao. Danas ovaj certifikat je dobio Ivanić-Grad, a u sklopu ovog projekta dobit će još
tri grada s područja Zagrebačke županije također certifikate, a to je Velika Gorica, Zaprešić i Jastrebarsko. Upravo ta četiri grada zajedno čine trećinu stanovništva naše Zagrebačke županije i izuzetno je važno da oni svojim primjerom pokažu drugim gradovima i općinama što mogu učiniti kako bi oni sami dosegli ovaj standard i samim time pridonijeli jednoj velikoj globalnoj promjeni. Grad Ivanić grad nizom projekata želi pokazati svoju zelenu stranu, pa su tako sva zastarjela rasvjetna tijela u gradu zamijenjena novom LED rasvjetom. Planira se uvođenje sustava za praćenje kvalitete zraka. Postavljene su punionice za vozila na električni pogon. Na tri lokacije u gradu nalaze se stanice mješovitog NextBike sustava javnih bicikala i još to šta. Na današnji dan, 11. ožujka 2002. preminuo je znameniti hrvatski kardinal Franjo Kuharić. Rođen je 1919. godine u Gornjem Priviću u poznatoj dolini kardinala. Njemu u čast ispred crkve Svetog Siksta u Priviću održana je svečana sveta misa. Poseban je datum, veliki datum, 20 godina okruglih je već prošlo od njegove smrti u Zagrebu i evo sretni smo da baštinimo njegovo nasljeđe. Uistinu je puno toga dobroga, pozitivnog, lijepog, puno ljubavi, dobrote, lijepih djela ostavio iza sebe, svojoj katoličkoj crkvi, svom hrvatskom narodu i mi smo svi ovdje u njegovom kraju, rodnom kraju, ponosni. Vijence su položili i svijeće zapalili brojni štovatelji lika i djela kardinala Franje Kuharića, među njima i predsjednica Skupštine Zagrebačke županije. I danas je simbol mnogima koji smo imali i sreće da smo živjeli u njegovo vrijeme, kada nam je donosio i u doba komunizma i poslije onim teškim godinama, 90. godinama 20. stoljeća, u vrijeme rata, mir, isto tako jedno povjerenje u našu vjeru, pobožnost, a isto tako i način na koji trebamo djelovati u kriznim vremenima. Dvorište ispred crkve Svetog Siksta u Priviću krasi kip Franje Kuharića, koji je uz financijsku potporu Zagrebačke nadbiskupije i općine Krašić 2019. godine izradio akademski kipar Tomislav Kršnjavi. Ovo je bio treći put da se susrećem s njegovim likom na taj način da izražim i da napravimo nešto opet ovdje posebno za njegovo rodno mjesto povodom te velike obljetnice. I tako sam evo u nadahnuću dobio tu ideju da bude to kardinal koji nam donosi Isusa. Omiljeni kardinal Hrvata, kako ga se često naziva, zarađen je teške 1945. godine. Preživio je dva atentata i preminuo u 82. godini života. Trajno je obilježio povijest hrvatskog naroda i crkve u Hrvata. Stoga ne čudi da ga se i njegovi sumještani uvijek rado prisjećaju. Jaslice Pisarovinskog vrtića Potočića pohađa 41 dijete i još 66 najmlađih vrtićkog uzrasta. Za one koji nisu upisani u vrtić, koje čuvaju doma mame i bake, posebno je organizirana i mala škola, njih je 14 i dolaze na nastavu po posebnom rasporedu. Evo djecu se znači dopelalo u malu školu, znači naš vrtić Potočić Pisarovina imaju utorkom i četvrtkom od 12 sada do pola četiri popodne, dva po tjedno. I recite kako to funkcionira, tko to plaća, kako je organizirano? Pa super, funkcionira, znači općina subvencionira, znači nikakvih dodatnih troškova nema, znači. Kad se tiče nas roditelja, znači osim malo prijevoza, privatni prijevoz moramo, znači imati svoj prijevoz, to je možda malo okolnost koja je manjkava, ali svaki može za toliko ipak dva po tjedno vremena odvojiti, znači da se dopela. Nek se usavršavaju, znači mala škola je obavezna i neka se djeca usavršavaju, uče nova znanja, znači nove vještine, motoriku, pa malo i sve već kao isto vezano. Roditelji su zadovoljni s malom školicom, kako od milja u Pisarovini nazivaju nastavu koju pohađaju njihova djeca u ovom vrtiću. To je dobro. Dobro je i ok je organizirano, bilo bi možda ljepše da je možda malo češće, a manje vremenski, ovako je dva puta tjedno, možda da je tri pa u manje, ali super je i ovako. Dobro je zbog djece, jer
Mi roditelji koji smo doma, znači ne upisujemo djecu u vrtić, jer za to treba biti znači u radnom odnosu. I onda djeca se ne druže toliko s drugom djecom, ovo im je super, znači prije škole da se malo osamostale. Ova djeca koja nisu upisana u vrtić, a pohađaju malu školu, dobivaju edukaciju kao i oni redovito upisani. Pa dobivaju nekakvu spremnost za početak škole. Znači neke motoričke vještine, upoznavanje općenito sa početnim tim danima škole i školovanja njihovog. Kako ističe i Josip Živković, mala škola je besplatna, a u vrtiću Potočiću gdje se održava, djeca imaju udobnost i sve potrepštine od igračaka, školskog pribora do hrane. Inače, zbog protuepidemioloških mjera nije baš preporučljivo ulaziti, pa to nismo učinili ni mi. Tjedno je, ako se ne varam, po 7 ili 8 sati. Znači po 3,5 sata dnevno, čini mi se, od pol 12 od 12 do pola 4. Ko financira? Financira država. Financira država. Znači mala škola je nešto što je obavezno. Znači djeca moraju obavezno znači pohađati malu školu, ona djeca koja ne idu u redovan program vrtića. Nakon što se provedu promjene prostornog urbanističkog plana općine Pisarovine i prenamijeni ovo zemljište oko vrtića, koje je sada poljoprivredno, u građevinsko, gradit će se jaslička odjeljenja, a kapacitet vrtića treba zadovoljiti sve potrebe Pisarovine u idućem periodu.